Ja sam Nika Zemljak, učenica sam 8. razreda osnovne škole Podolice. Sudjelovala sam na državnom natjecanju iz tehničke kulture ove godine, a i prošle. Svake godine bila sam u kategoriji modelarstva uporabnih tehničkih tvorevina i ovogodišnji zadatak bio nam je napraviti kamion, to je prevozno sredstvo. Najprije, znači, cijeli kamion je većinom napravljen od šperploče i trebalo nam je 8 školskih sati da ga napravimo. Radila sam uz pomoću alata, bušilice, pile, te sam obrađivala sam pozicije uz pomoću brusnog papira, brušnih daštica te raznih turpija te brusnog papira različitih gradacija. Provrte sam bušila uz pomoću aku bušilice te sam sve pozicije lijepila uz pomoću ljepila za drvo. Tijekom izrade svoga rada pazila sam na funkcionalnost rada i na sami dizajn, te sam također ja poboljšala svoju funkcionalnost na kraju jer mi je ostalo dodatnog vremena i eto, to je to od mojeg rada, zadovoljna sam s njim.